Dobar dan, ja sam Ivana Lacko, voditeljica tvrtke Sport Direkt sa sjedištem u Virovitici. Danas su sa mnom kolegice Martina Janošević, referentica odjela prodaje i marketing, i Ana Horat, referentica odjela iz administracije. Cilj današnje prezentacije je upoznati vas s našom tvrtkom, predstaviti vam našu misiju, viziju, asortiman te cilj održivog razvoja čiste vode i sanitarni uvjeti. Naša tvrtka je osnovana 2020. godine. U tvrtki je trenutno zaposleno 9 djelatnika u 4 prodajna odjela. Tvrtka se bavi prodajom sportske opreme i bicikala. Ovo su podaci sudskog registra, znači matični broj, OIB i mjesto obavljanja djelatnosti na adresi Strukovna škola Virovitica, Vukovarska cesta 1. Naša misija je svakodnevno poticanje zdravijeg života, a to radimo tako da unapređujemo življenje, razvijamo novu tehnologiju, bolje proizvode za sve ljubitelje rekreaciju, prirodi i biciklizmu. Naša vizija je biti standard mjerilo kvalitete, profesionalnosti u svim segmentima poslovanja, kupcima biti prvi izbor pri kupnji, a zaposlenima poželjan poslodavac i poslovnim subjektima pouzdan partner. Ovo je naš asortiman, sastoji se od 3 prodajne linije. Prva linija je sportska odjeća te sportska oprema i bicikli. Imamo u sportskoj odjeći trenirke, kratke majice, te u opremi bočice, zaštitne rukavice i zaštitne kacige. Bicikli, na tržištu imamo 3 prodajna bicikla, bicikl Trek, električni bicikl i bicikl Kobi. Najizraženiji i najprodavaniji je sportski električki bicikl po cijeni od 6.624 kune plus PDV. U okviru ovog sajma mi pripadamo skupini 6, a naš cilj iz agende 2030 je čista voda i sanitarni uvjeti. Obzirom da je čista voda nezamisliva u svakom životu čovjeka i životinja, veliki je problem nedostatak čiste vode koji je uz to usko povezan s nemogućnošću održavanja higijene i sprječavanja bolesti. Danas preko 4 milijarde ljudi oskudijeva u čistoj vodi. Naš doprinos tome je da mi štedimo vodu, čuvamo okoliš, smanjujemo zagađenja, smanjujemo mogućnost ispuštanja opasnih kemikalija, ulažemo u gradski pročišćivač vode, osvješćivanjem poljoprivrednika za pametno odlaganje ambalaže od sredstava za prskanje. I na kraju želimo ponoviti da naša tvrtka potiče na življenje zdravijeg života, a naš slogan biti fit lavovski je posao jer je rekreacija važna tijekom cijelog života. Čvrsto odlučujemo čuvati našu vodu čistom te potičemo sanitarne uvjete različitim donacijama jer naša snaga je vaša nada. Hvala na pažnju.